Ne tako daleko od nas, na brdima prekrivenim gustom šumom, uz tihe obale rijeka ili usred gradova leže utvrde i ruševine koje pripadaju nekom drugom vremenu. Leksikon utvrda bilježi da je Samoborski stari grad jedna od najvećih srednjovjekovnih i novovjekovnih utvrda u Hrvatskoj. Njegovi dobro očuvani ostaci nalaze se na grebenu kojim završava s triju strana strmo brdo Tepec, koje se uzdiže iznad ušća potoka Rudarske u Lipovačku gradnu te mu je prilaz najlakši s istoka. Jezgru utvrde čine ostaci visoke branič kule kvadratnog tlocrta, podignute na kamenoj stijeni u drugoj polovici 13. stoljeća. Za vladavine grofova Celjskih oko kule je sagrađena nova utvrda. To je bio manji kompleks gotovo pravokutna tlocrta s trima ugaonim kulama na sjeverozapadnom, jugoistočnom i jugozapadnom uglu, dok je uz istočni i sjeverni bedem podignut dvokrilni i dvokatni stambeni prostor. Najkasnije potkraj 15. ili početkom 16. stoljeća sjeverno od jezgre sagrađeno je utvrđeno predgrađe s manjim bastionom u sjeverozapadnom kutu te kulom polukružnog tlocrta u sjeveroistočnom kutu, u prizemlju u kojoj se nalazio glavni ulaz u kompleks s pokretnim mostom. U baroknoj obnovi utvrde u 17. stoljeću sa sjeverne strane kompleksa dograđena je velika građevina pravokutne tlocrtne osnove sa strmim šatorskim krovom koja je, prema kaštelanu utvrde, nosila ime Ajtićeva kuća. Također je sa zapadne strane dograđeno treće krilo stambenog prostora, dok su stara srednjovjekovna krila stambenog prostora prema dvorištu bila otvorena arkadnim hodnicima. Leksikon utvrda nije samo skup priča. Ovo je i ozbiljan znanstveni rad koji analizira arhitektonske osobitosti i geostrateški značaj utvrda. Urednik leksikona Krešimir Regan otkriva kako su se ove građevine razvijale kroz stoljeća, prilagođavajući se tehnološkim i društvenim promjenama.